Srdačan pozdrav poštovani slušatelji. Danas u studiju imamo gosta koji dolazi iz općine Lekenik, mladog čovjeka koji već niz godina volontira i djeluje u društvenom i športskom životu svoje sredine. Osim što je predsjednik sportskog društva i vatrogasnog društva u svom rodnom Petrovcu, od prosinca prošle godine vodi zajednicu sportova općine Lekenik. No ono što ovoj priči daje dodatnu težinu jest i činjenica da je riječ o sinu poginulog heroja Domovinskog rata, generala Stjepana Grgca, ratnog zapovjednika 57. brigade Marijan Celjak, koji je poginuo u vojnoj redarstvenoj operaciji Oluja. Naš gost je Goran Grgac. Gorane, dobro nam došao. Hvala vam lijepo na pozivu. Pozdrav vama i svim vašim gledateljima i slušateljima. Hvala lijepa. Gorane, mnogi te danas poznaju kao mladog i sposobnog čovjeka kroz brojne društvene i sportske aktivnosti, ali tvoja životna priča počinje s jednom gorkom istinom. S 10 godina ostao si bez oca, čovjeka koji je ostavio dubok trag kao zapovjednik i heroj Domovinskog rata. Kako je to odrastati kao sin generala, ali s druge strane koliko te ta obiteljska praznina usmjerila u životu osobno i prema svemu što danas radiš i za svoju zajednicu? Pa eto, hvala vam na pitanju. Tako očito to se to moralo biti. Da me usmjerilo, naravno da me usmjerilo prema tome što radim sada i koliko se zalažem za tu svoju zajednicu i za ljude općenito, dakle gdje god mogu i kako god mogu. Ta neka praznina koja je bila u tome, to je koliko god bilo teško, ali tu je uvijek bila mama koja je dakle usmjeravala nas sve i mene i Seku dalje kroz života i ta tatina ostavština biti dakle njegovim sinom, to je iznimni ponos, čast i da ne kažem i jedna velika odgovornost dakle koju čovjek ima kroz svoj rad i kroz cijeli život, jer što god radiš uvijek ti ljudi kažu to je od Grge sin. I onda dakle uvijek što god radim i čim se god bavim gledam da radim njemu na ponos i na čast. Hvala ti, Gorane. U sav tvoj angažman u športu i civilnom društvu u posljednje vrijeme se može čuti da si kandidat za načelnika općine Lekenik. Možeš li reći da je to nastavak tvoje želje da djeluješ, ali sada kroz službenu funkciju? Pa je, tako je. Naš načelnik, gospodin Ivica Perović, se više ne kandidira za načelnika i pruža se prilika da se ja kandidiram i jednostavno odlučio sam se uhvatiti toga. Odlučio sam jednostavno prihvatiti tu odgovornost da se kandidiram za našeg načelnika u općini Lekenik. Smatram da trebamo se što više aktivirati mladi ljudi oko toga, jer previše je ljudi koji recimo smatraju da bi neke stvari trebale biti bolje, a samo sjede kod kuće i ne poduzimaju ništa. Ja nisam takav čovjek, nisam tako niti odgojen, niti imam to u sebi. Jednostavno sam odlučio nešto poduzeti, a ne sjediti sa strane i čekati da se neke stvari dogode i jednostavno smatram da je to moja obveza i jedna odgovornost i na kraju krajeva to je nastavak na ovo moje dosadašnje djelovanje, volontiranje kroz udruge i kroz zajednicu kroz koju radim. Jednostavno posao načelnika omogućuje da možeš puno toga više ostvariti, puno više pomoći i puno više napraviti za svoju zajednicu, za svoje ljude. Da, vodiš zajednicu sportova općine i odmah si pokrenuo niz projekata, klizalište, oprema, rekonstrukcija igrališta. Možeš li nam malo pobliže reći što je realizirano, a što dalje slijedi? Pa eto, preuzeo sam sportsku zajednicu u prosincu 2023. godine i od tada imali smo dosta aktivnosti usmjerene prema sportu. Naravno, s pomoću našeg načelnika gospodina Perovića podigli smo i značajno sredstva i ulaganja u sport od općine i prijavili smo se na dosta tih natječaja
koja su vezana uz sport i uz sportsku infrastrukturu. Isto tako smo ove godine uspjeli u suradnji, naravno uz pomoć Sisačko-moslavačke županije, koja je bila investitor kod nas, dovesti klizalište za vrijeme zimskih praznika. To je bio jedan veliki uspjeh i stvarno sam jako zadovoljan da mi je taj moj prijedlog prošao kod župana koji s tim složio isti tren, da nam to klizalište bude ove godine u Lekeniku. Kroz to klizalište prošlo jako puno djece, jako puno mladih, jako su se puno tamo družili. Uz to smo organizirali besplatnu školu klizanja koja je isto održana u 10 dana nakon Nove godine, tako da to je polučilo jedan veliki uspjeh. Čak nam je to i župan je obećao da će i ove godine ponovno biti klizalište u Lekeniku, ali stvarno bio je to pun pogodak. Tu smo onda krenuli i sa projektom rekonstrukcija sportskih terena, dakle polivalentnog kraj škole u Lekeniku, gdje ćemo se sad prijaviti na natječaj da ide taj teren u rekonstrukciju, pošto je to zbilja potrebno. U narednom periodu planiramo tako igralište isto školsko u Pešćenici dati na rekonstrukciju. Onda tu smo planiramo sada prijaviti jedan projekt Trim parka u Lekeniku. Isto tako imamo u planu izgradnju jedne montažne dvorane koja je potreba u zajednici. Jednostavno imamo jednu dvoranu školsku koja ne zadovoljava naše sve potrebe zbog tih svih sportskih kolektiva koje imamo. I onda smo jednostavno, osigurana su sredstva od općinskog proračuna za izradu projektne dokumentacije, da se ide sa projektom montažne dvorane u mjestu Pešćenica, jer tamo ima isto područna škola koja nema dvoranu i dakle da malo proširimo te sportsku infrastrukturu i na druga mjesta. Naravno, Lekenik kao naše središnje mjesto i središte općine, tu će uvijek biti prvo, dakle, ali dakle, sad smo išli malo i u širinu da se poboljša i sportska infrastruktura u drugim naseljima. I tu smo još, to i sad je u izgradnji i polivalentno igralište u Lekeničkoj Poljani. I tako ima tu još dosta tih projekata sa kojima smo krenuli i bit će to jako dobro. Ne sumnjam uopće. Spomenuo si suradnju sa zajednicom sportskih udruga Sisačko-moslavačke županije i projektu SOS Dječjem selu. Kako to, Gorane, izgleda na terenu? Tako je, bili smo sad, prijavili smo jedan projekt preko sportske zajednice Sisačko-moslavačke županije koji se odnosi na kupnju sprava za vanjske terene, sportskih sprava za vanjske terene za SOS Dječje selo, i to će biti realizirano ove godine. Će te sprave biti nabavljene i postavljene u SOS Dječjem selu Lekenik, tako da će se moći svi koristiti s njime. A na terenu je super. Mislim, stvarno, ne mogu vam reći, stalno sam s ljudima, stalno sam u kontaktu sa našim sportskim djelatnicima. I to, i suradnja je jako dobra, ljudi su jako zadovoljni, ima problema koje, rješavamo sve u hodu, jer nikad ti ne možeš znati koji je problem dok ga ne vidiš, i problem nastane u trenutku, uvijek nekom nešto fali, nekom nešto treba i jednostavno rješavamo te probleme sve u hodu i ljudi su, mogu vam reći, zadovoljni, jer vidi se pomak u tom ulaganju u sport i vidi se te neke stvari koje smo uspjeli napraviti i preko županijske zajednice. Isto tako, zaboravio sam spomenuti da smo uspjeli sada isto tako preko županijske zajednice i preko Ministarstva sporta se nabavila oprema za naša 4 sportska kolektiva i tu je financiranje i trenera isto iz tog programa. Dakle, u taj program su ušli NK Lekenik, Tekvando klub Lekenik, odbojkaški klub Pešćenica i nogometni klub Pešćenica. Tako da te naše sportske kolektive zbilja i podržava i od općinske zajednice preko županije i svi radimo za naše bolje sutra. Gorane, tvoj otac u sve ono što je dao u Domovinskom ratu bio je politički aktivan još od samih početaka. Bio je jedan od osnivača HDZ-a u Petrovcu. Koliko ti ta njegova politička ostavština znači danas
I je li to upravo ta odgovornost prema obitelji i zajednici da potaknula te da i sam kreneš tim putem? Pa naravno da mi znači ta njegova ostavština i to, ali nije to bilo presudno, njegova politička ostavština da ja krenem ovim putem, meni je samo bilo presudna želja da pomognem. Ovo mi je bila najlogičniji korak dalje u mom životu i u mojoj aktivnosti u zajednici i u mom tom angažmanu, jer preko pozicije načelnika može se jako puno toga napraviti i jako puno ljudima pomoći. Tako da to je jednostavno smatram da je to moja dužnost i obaveza. Jednostavno i zbog te tatine ostavštine i zbog svega što meni to sve predstavlja. Da čujemo dalje što je po tebi najvažnije za mlade ljude u Leheniku danas, gdje vidiš potencijal za razvoj športa, obrazovanja i infrastrukture? Za mlade ljude. Pa jednostavno mi imamo dakle takvu geografsku poziciju da je naša općina idealna. Dakle, blizu smo velikim gradovima, jako smo blizu našem glavnom gradu Zagrebu. Opet, kako znam često reći, tu smo kao da smo jedno predgrađe, a opet nismo u gradu, dovoljno smo daleko da nismo toliko u toj vrevi grada, ajmo reći tako. Dakle, na jednoj smo mirnoj poziciji. Mi smo iz Lekenika u centru Zagreba za maksimalno pola sata, ne znam. Jer taj autoput je stvarno dosta digao to sve. I tu odmah imamo tu i poduzetničku zonu Marof, koja je jedna od najperspektivnijih poduzetničkih zona u županiji, šta je. A mladi ljudi jednostavno, dakle, ima dosta posla, može svatko naći posao. I potrebno je dakle sad tu samo napraviti tu još do kraja komunalnu infrastrukturu i vrtić. Dakle, vrtić sad je evo, koliko sam čuo zadnje, da bi se trebao krenuti raditi sad u svibnju. Nadam se da će krenuti, jer tu imamo, dakle, bit će jako lijep vrtić napravljen sa 150 mjesta, ali mi već imamo u planu i proširenje tih vrtićkih kapaciteta, pošto tih 150 mjesta vrtićkih će biti popunjeno jako brzo. I ta komunalna infrastruktura, ajmo reći, jer nemaju nam sva naselja vodoopskrbu. Recimo, kod mene, otkud sam ja iz Petrovca, vodoopskrbna mreža je prošla samo uz državnu prometnicu. A u ulici u kojoj ja živim mi nemamo vode. I kompletno Pokuplje nema vode, jednostavno i otkad je bio ovaj potres, ljudi više ni u bunarima nemaju vode. Tako da teško ćeš ti mladog čovjeka privući tu da on ostane ako on u 21. stoljeću nema vode. Dakle, to nam je jedan od prioriteta, mislim, to je prioritet. Vodoopskrba u mjestima gdje je razvijena vodoopskrba treba već razmišljati i o kanalizaciji i tako, ali prioritet su vrtići, prioritet je taj dio za mlade obitelji da mogu ostati i prioritet je svakako ta vodoopskrba. Upravo tako. Gorane, kad te ne nalazimo na terenu s djecom u društvenom domu ili sa vatrogascima, gdje te možemo naći? Imaš li uopće slobodnog vremena i kako ga ti koristiš? Pa, kad nisam u obvezama svojima, trenutno sad me možete naći svuda. Najmanje tamo gdje bih želio biti, ali toga sam se prihvatio, na to sam sve spreman i toga sam svega svjestan. A inače, sport, dakle, nogomet, lov ili najviše što volim, će me najviše opušta kositi travu. Hvala Bogu, oni koji me znaju da mi ne nedostaje kvadrata za kositi, tako da tu se najviše čovjek opusti, makne od svega. Ali trenutno smo sada na drugoj bojišnici, što bi rekli. Hvala ti, Gorane, na iskrenom i konkretnom razgovoru. Tvoja energija pokazuje da mladi ljudi, pogotovo oni s korijenima duboko usađenima u povijesti i zajednicu, mogu biti pravi pokretači promjena. Neka ti sve što si započeo bude poticaj i drugima da se uključe i da ti pomognu. Hvala vam lijepa. Hvala vam na pozivu i veselim se ponovnom druženju. Hvala vam.
Hvala vama, dragi naši slušatelji i gledatelji, što ste bili s nama u ovom razgovoru. Naš današnji gost bio je Goran Grgac, čovjek čiji su korijeni duboko vezani za povijest, ali čije su namjere jasno usmjerene prema budućnosti. Do idućeg susreta budite dobro, ostanite povezani i čuvajte ono što smo teško stekli.